Dobar dan i dobrodošli u Dnevnik N1. Ja sam Igor Bobić, ovo je Vijest dana. Teška noć za vatrogasce u okolici Skradina i Tučepa, dvojica ozlijeđena. Policija uhitila muškarca kojeg sumnjiče da je izazvao katastrofu. Evo što još donosimo u Dnevniku. Dragan Primorac objavio kandidaturu za predsjednika Republike, lansirao i pred kampanju. HDZ mu daje podršku kao nestranačkom kandidatu. Nastavlja se sukob Pantovčak-Banski dvori. Milanović zabranio vojnu vježbu, Anušić ne ide na prijem za generale u oči Oluje. Inflacija u srpnju i dalje u padu, 2,3%, građani tvrde da ne vide usporavanje rasta cijena. Direktor HTZ-a za N1 kaže da je na Jadranu 1.060.000 turista i da nema podbačaja sezone, već da je problem 50.000 kreveta više. Pozvao na oprez cijenama. Sjajan dan za Hrvatsku u Parizu. Barbara Matić uzela prvo zlato u judu u Parizu. Sinković u finalu. Rukometaši razbili Njemačku. Makarska policija uhitila je 65-godišnjeg pčelara kojeg sumnjiči da je iz nehaja izazvao požar koji je sinoć izbio gornjim Tučepima kod Makarske i još nije ugašen. Očevidom je utvrđeno da je centar požara kraj košnice gdje je odbacio žar iz dimilice i polio ga vodom. Požar je izbio nešto poslije 20 sati, vatra nošena burom tijekom cijele noći prijetila je kućama i drugim objektima. Ondje, ali i na požarištima kod Skradina i Smokvice, stotine vatrogasaca kojima su pomoć došli kolege iz unutrašnjosti i još se bore s vatrenom stihijom. Cijelu noć oko 250 vatrogasaca borilo se s vatrenom stihijom iznad Tučepa. Požar je zahvatio veliko otvoreno područje. Gorila je borova šuma, nisko raslinje, trava. Kuće su obranjene pukom srećom. To je bilo letanje cisterni na sve strane, jer je kompletna Tučep zahvaćena požarom bila. Evo, naletilo je tu par cisterni i uspjeli smo sačuvati objekte. Već su bili zahvaćeni zidovi, po krovovima su plameni lizali i evo, to je to. Velike probleme zadavao jak vjetar, koji je često mijenjao smjer. Tako je načelnik Tučepa ostao bez auta kad se, kako kaže, uz cestu rasplamsala mala vatrica koju su pokušali ugasiti. To je od jedan put diglo tu malu vatricu, jer da ne širi se dalje, nismo uspjeli. To je podiglo gore u borovinu, prebacilo. Ona gore što je bila, učinila se 200-300 metara, ona je jedan put došla do nas, tu prebacila na drugu stranu. Ja sam ostao jednostavno, tu su došle dvije cisterne. Ja sam eto jurija kroz, ko u filmovima, kroz vatru s autom, međutim eto auto je stradalo, ja sam izvukao živu glavu. Mnogi su se prepali zbog snažnih detonacija. Utvrđeno je kasnije da su eksplodirali kanisteri s gorivom i plinske boce. Vatra je zahvatila nekoliko sela, nagorjele su tri napuštene kuće, a u jednom trenutku posve se približila Tučepima, pa su mnogi turisti pobjegli. It was a bit scary. We packed our bags and went to the town there. But then we saw the fire up in the mountains and it seemed to spread in that direction. So we felt that it's safe here in Tucepi. So we came back. Odmah sa svitanjem u gašenje su se uključili kanaderi i air traktori. Su obranjene, lakše je ozlijeđen jedan vatrogasac, a nekoliko ih imalo problema zbog gutanja dima. Materijalna šteta je sigurno velika na samoj šumi, sigurno i na objektima. Ima nekoliko sela u koje je vatra ušla, stradale su sigurno neki i gospodarski objekti i neke starije kuće. Vatra je zahvatila i nepristupačni dio parka prirode Biokovo. Građani se nadaju mirnijoj noći, a ima i onih koji se ne boje. Nije dugo ni bio neki veliki požar, tako da ima 6-7 godina je bilo, ne znam, sjećate, bila je cijela Tučepi, ali dolje su gorili. Od Tučepi do Podgore, tako još je da je ovo još čak i okej, ajde, borili se svaka in čas, sve su riješili. Vatrogasci će svoju borbu nastaviti i noćas. Jednako dramatično bilo i u okolici Skradina. Požar koji jučer izbio naselju Ičevo zahvatio 800 hektara borove šume, niskog raslinja, ali i vinograde i maslinike. Cijelu noć s vatrom se borilo 160 vatrogasaca. Jedan je lakše ozlijeđen. Evo, vidite, znam, došlo je do kuća. Mm-hmm. Ali su ovi vatrogasci bili su korektni. Mm-hmm. I to su stvarno odradili.
Svaka kuća je tu imala cisternu i ovi vatrogasaca je bilo dovoljno. Nema štete, ima tu jedna maslina je tu bila mlada, u čušku ondje vidiš. Jutros kad sam se ustao, to je bilo tako pepela, pavli, da sam čistio, nisam vidio ni gusternu ispred kuće. Koliko toga bilo dima, to je sve, ništa se ovdje nije vidilo ispred, od dima. Došli smo vani gore, to su bili postrojeni vatrogasci sa kolima. I ja sam došao i uspusa ja da vidim šta će se dešavati. Vatrogasci su uspjeli spriječiti da vatra prijeđe u Nacionalni park Krka. I bilo je dosta vatreno, pogotovo u domu, u dijelu između Dubravica i Plastova, gdje nam je vatra ulazila u kuće, ali smo to sve odbijali. Teren je dosta težak, to su klanci, ogromni klanci, gdje tu tehnika ne može prići. Čovjek ili pomoć zračnih snaga i tu pokušavamo na bilo koji način zaustaviti to daljnje širenje. Od jutra u gašenju sudjeluju dva kanadera. Materijalna šteta tek će se zbrajati, posebno kad je riječ o proizvodnji svjetski poznatih i nagrađivanih vina i maslinovog ulja. A u našem slučaju je i nepovoljna okolnost da se radi o trajnim nasadima, dakle o vinovoj lozi, maslinama i da i na neki način mnogi više desetni trud naših poljoprivrednika gotovo uništen preko u jednoj sekundi. Vatrogasce kod Skradina posjetio je ministar obrane. Mi smo obišli i naše pilote i naš protupožarni Skradinovci. Bili smo s njima, oni će naravno svoj dio posla raditi kako je. Vi ste ovdje na terenu, u slučaju potrebe i oružane snage su na raspolaganju. Anušić sumnja da su svi ovi požari podmetnuti. Ja mislim da nema nikakve logike da odjedanput bukne toliko požara i da ti požari glavnom buknu kada ih je najteže gasiti. Ako se počnemo baviti uzrocima, pa pokušamo to preventirati na načine kako se to inače radi, mi da bi imali manje ovakvih situacija kakvih imamo danas i ovih proteklih nekoliko dana. Dio snaga je sa Skradinskog požara preusmjeren na novi požar na području Danilo Kraljice. Pred gasiteljima je još jedna teška noć. Ilija Jandrić, N1. A Ilija Radić čeka nas u Dubravicama kod Skradina. Ilija, reci nam kakva je sada ondje situacija općenito na požarištima u Dalmaciji. Je li ono smirenje kojima smo svjedočili jutros prije podne ostalo ili čeka stanovnike svih tih područja veselna noć? Oni gledatelji koji su gledali naša jutrošnja javljanja mogu odmah na prvi pogled vidjeti da trenutno situacija nije ni blizu kakva je bila jutros. Dakle, jutros vjetra gotovo da nije bilo, a ovdje vidite i sami da itekako puše i to je ono što brine sve vatrogasne zapovjednike na ovom području jer vjetar zaista je pojačao. Dobra vijest je da bi prema prognozi on oko 20 sati trebao prestati, trebala bi zavladati bonaca što bi uvelike pomoglo vatrogasci. Međutim, sada to zaista puše. Kao što možete vidjeti, s ove pozicije to požarište je zaista veliko. Procjenjuje se da je opožareno preko 1000 hektara površine. To je jako nepristupačan teren u kojem vatrogasci isključivo čuvaju pristupe kućama, dakle na prometnicama čuvaju pozicije da vatra ne ugrozi kuće i tek onda reagiraju, jer uopće nema smisla ulaziti u ovaj nepristupačan prostor krškog kamenjara gdje samo može doći do ozljeda. Što se tiče pozicije na kojoj smo mi, vjetar puše u suprotnom smjeru, tako da je to za ljude koji žive s ove strane dobro. Međutim, on gura, taj vjetar gura frontu prema Nacionalnom parku Krka i zahvatio je na nekim dijelovima upravo i Nacionalni park Krka. Ljudi su, posjetitelji su evakuirani danas poslije podne. Roški slap je zatvoren za sve posjetitelje. Za sad srećom nema žrtava. Kao što možete vidjeti u ovom trenutku kad vatra, kad plamen zahvati neki od borova, onda to izgleda jako zlokobno ovako. Vidite da se diže požar dosta visoko, međutim srećom, kažem, taj požar ne ide u ovom smjeru, nego ga vjetar gura na drugu stranu. Dole je mjesto rupe u kojem su vatrogasci, policija je zabranila pristup tom području,
tu su kuće okružene sa svih strana, međutim vatrogasci paze da ne dođe blizu i jedne i spremni su reagirati u bilo kojem trenutku ako te kuće budu ugrožene. Čeka se smirivanje vjetra, što će, kao što sam rekao, uvelike pomoći vatrogascima da ova noć bude mirnija nego što je bila ona sinoć. Ono što na terenu čujemo na svakom koraku, to su riječi građana koji žive na ovom području, koji iskazuju zahvalnost vatrogascima, koji zaista djeluju iz ove perspektive dosta dobro organizirani. Međutim, čujemo cijelo vrijeme da dolaze informacije o novim požarima koji baš u okolici ovog područja izbivaju. Kao što je rekao kolega Jandrić na kraju svog priloga, bio je požar u Danilu. Također dolaze informacije o novom požaru u okolici Biograda i baš kao što je ministar Anušić danas prilikom obilaska ovog područja rekao, naprosto je čudno da toliko požara na vrlo uskom području ponovno se pojavljuje i to baš u vrijeme kada su i prognostičari najavljivali da će puhati bura, da će vjetar biti jak. Imat će tu posla i kad se požarišta saniraju, imat će tu posla i istražitelji, morat će dobro istražiti odakle su požari krenuli i raditi na tome da se takvi ljudi koji izazivaju požare primjereno kažnjavaju, kako ovakvih situacija u budućnosti bi bilo što manje. Hvala ti, Ilija, na ovim informacijama. Nadamo se da će ipak sve biti u redu. Spomenuo si zahvalnost građana. Zahvalna je, čini se, i vlada. Odlučili su slišati zahtjeve vatrogasaca za povećanjem plaća, pa kažu uredba o tome će biti na sutrašnjoj sjednici vlade jedna od točaka. Vidjet ćemo što onda kažu sami vatrogasci na vijesti koji stižu iz Banskih dvora. Hvala ti na ovom izvještaju. Ostanite s nama u nastavku emisije Donosimo. Direktor HTZ-a za N1 kaže da je na Jadranu 1.060.000 turista i da nema podbačaja sezone, već da je problem 50.000 kreveta više. Pozvao na oprez cijenama. Uoči sraza HDZ-ovog kandidata i aktualnog predsjednika nastavlja se sukob Pantovčaka i Banskih dvora. Predsjednik Zoran Milanović otkazao vojnu vježbu Hrvatske ratne mornarice Harpun 24 koja se trebala održati od 1. do 3. kolovoza te naredio povratak brodova u Split. Kako ured predsjednika navodi u priopćenju, ovo je prvi put da je MORH htio održati vojne vježbe HRM-a u tijeku turističke sezone umjesto početkom listopada kako je planirano i kako je izvedeno i prošlih godina. Ministar obrane Ivan Anušić pak pri obilasku požarišta u Skradinu požalio se na tu odluku predsjednika koja je došla, kaže, bez obrazloženja, ali i rekao da neće ići na prijam za generale koji predsjednik organizira u petak 2. kolovoza. Podsjetimo, zadnje dvije godine, iako su bili pozivani, HDZ-ovi ministri obrane, unutarnjih poslova i hrvatskih branitelja nisu se odazivali pozivu, već su na svečanost slali svoje izaslanike. Čim je obavješteno planu hitnog održavanja situacijsko-pokazne demonstracije sposobnosti Hrvatske ratne mornarice 1. kolovoza, a nakon konzultacija s načelnikom glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske, predsjednik Milanović odlučuje kako će se trodnevna vježba Harpun održati prema već donesenom godišnjem planu u okviru odobrenih financijskih sredstava u predviđenom terminu početkom listopada u vodama srednjeg Jadrana. Vojne vježbe moraju se održavati i predsjednik Republike će u okviru svojih ovlasti osigurati nesmetano i redovito održavanje vojnih vježbi, ali one moraju biti uredno planirane i pripremljene, a ne ishitrene i na štetu hrvatskih građana i gospodarstva, u ovom slučaju hrvatskog turizma. Nije navodno, nego je zabranjena. Vježba je bila pripremana, vježba je trebala biti uoči Oluje, uoči Dana pobjede. Po pripreme te vježbe i kada su već nastali određeni troškovi da se ta vježba održi, predsjednik je tu vježbu zaustavio, zabranio. Zašto? Ja nemam tu informaciju, nema niko od nas tu informaciju, to je pitanje isključivo za njega. Hoće li vaši ostali kolege ministre ići na prijem kod predsjednika ili će to biti kao 2022? Ja u ovom to trenutku nemam tu informaciju, ja znam za sebe da ja neću ići iz tih razloga koje sam naveo, a da li će druge kolege ići, ne znam. Znači obveze ne bojte? Kod mene obaveza, gledajte, ja ne bojkotiram nikoga, ja radim svoj posao onako kako ga zakonski trebam činiti i raditi, ali ako se neke stvari prije sam dogovorio, a dogovorio sam, onda ću te stvari ispoštivati. Jer sam se nadao da će prijem biti 4.8. u Kninu, na Kninskoj tvrđavi, gdje je inače do sada bio. Istog razloga sam se dogovorio u petak nešto drugo.
Prije ove izjave predsjednik Hrvatskog generalskog zbora Marinko Krešić u N1 studiju uživo komentirao je mogućnost da se ministri ponovno ne odazovu predsjednikovom prijemu kao prošle godine. Bili bi žalostni da bude bilo koji bojkot. Bojkot nije. Narod je Hrvatske izabrao gospodina Milanovića za predsjednika, na njegov mandat i dalje traje. I prijepori između predsjednika jednog i drugog su prijepori između nije osobno ili njihovih odnosa, a ostali mi u generalskom zboru gledamo dokle god je hrvatski narod izabrao takvog predsjednika, ićemo i kod predsjednika jednoga i drugog i bit ćemo nazočni na tim svečanostima. Mi nemamo alternativu, mi ne možemo reći da li je neki dobar predsjednik vlade, nije, ali oglasimo se o onim stvarima koje nisu dobre za opće dobro i tu ćemo se uvijek oglasiti i nećemo biti mirni. Tako da na prijem kod predsjednika generali idu, koji su dobili poziv, predsjednik je i pozvao i to će biti svečanost, ali nedolazak ministara, to je odnos, ne znam, vlade i predsjednika. Mi to ne gledamo dobro, zbog čega ne bi došli na taj dan, na dan zahvalnosti, dan pobjede bi trebali biti svi skupa bez obzira. Cijelu svečanost prenosit ćemo u našem programu u petak u 19.30. HDZ je odlučio, Dragan Primorac, njihov je kandidat za predsjednika Republike. Odluku je nakon sjednice predsjedništva obznanio Andrej Plenković. Na sjednici bio i Primorac koji za sad može računati na potporu koalicijskih partnera, osim Domovinskog pokreta koji će odluku donijeti nakon unutarstranačkih izbora koji se održavaju 31. kolovoza. Dragan Primorac stigao je u središnjicu HDZ-a. Ipak niste mogli bez politike. Pa gledajte, ja bih rekao, ne mogu bez Hrvatske, a politika je preduvjet da nešto napravimo dobro u Hrvatskoj. Što je prevagnulo? Hvala, evo, što dajte mi samo par minuta sa ljubav prema domovini. Uvijek. Hvala vam. Okay. Obrazložit će i stranačkom vrhu zašto je najbolji izbor za Pantovčak. Učinio je to već ranije na društvenim mrežama. Nakon 15 godina, povratak u politiku. I evo me danas s odlukom da se kandidiram za predsjednika Republike Hrvatske, jer Hrvatska treba promjenu. Hrvatska može i zaslužuje bolje. Svakako bolje, vjerojatno misli Primorac, od onoga što je 5 godina pokazivao Milanović, koji želi još jedan mandat. Kao predsjednik, želim vratiti uzajamno poštovanje i uvažavanje u govoru i ponašanju u hrvatsko društvo, posebice u politiku i javni život. Predsjednik se mora ponašati onako kako bismo željeli da se ponašaju svi građani. On mora biti simbol zajedništva koji će pružati stabilnost i ulijevati povjerenje svim građanima u institucije Hrvatske države. Primorac već ima predsjedničkih utrka u nogama. 2009. sam se kandidirao, pa je izbačen iz HDZ-a jer je stranka tada već imala kandidata Andriju Hebranga. Vrh stranke tomu ne zamjera. Profil je čovjeka koji može biti predsjednik Republike Hrvatske, vrlo je motiviran i vjerujem u pobjedu. HDZ nima nikog ko bi mogao pobijediti Milanovića? Pa neću sada o tome, odabrali smo osobu za koju smatramo da je najbolja. Građani će sasvim sigurno vidjeti koje su to vrline koje ima Dragan Primorac. Koja će na civilizirani način komunicirati s javnošću, na dostojanstven način, s dignitetom predstavljati Republiku Hrvatsku u inozemstvu, koja nas neće sramotiti. Mislim da će biti nezadovoljni u HDZ-u jer nije HDZ-ovac? Čućete sve poslije sjednice predsjedništva. Ključno je da se evo pojavio jedan kandidat koji zaista ima i iskustvo i ugled i osvjedočeni rad za opće dobro, tako da će biti pravo osvježenje u ovoj utrci. Pa ja, ima i takvih puno u HDZ-u, puno će vam ih sada i ući ovuda, ali evo, on se odlučio ići u tu utrku i to je sigurno dobro. Može bi u HDZ-u bili sretni s Ivanom Anušićem, koji je također iskočio u anketama, no ministru obrane očito je draža sadašnja funkcija. O Primorcu sve najbolje. Dragan Primorac je zasigurno najbolji kandidat od svih onih koji su bili predloženi kao takav i naravno i dobio potporu stranke i ići će u tu utrku. Čovjek koji ima perfektan CV. Mislim da sa svojim iskustvom, znanjem i političkim iskustvom koji ima, može biti puno bolji predsjednik nego što je to Milanović. Kao nestranački kandidat, HDZ računa na podršku koalicijskih partnera. I dobit će je. Bilo je to jasno nakon koalicijskog sastanka. Svi su za, osim najvažnijeg. Domovinski pokret tek će u rujnu donijeti odluku jer prije toga imaju unutar stranačke izbore. Do tada su
jednostavno ne može biti drugačije, sve opcije na stolu. Neke opcije poput Možemo ili SDSS-a nisu opcija. S druge strane će tijela donijeti onu odluku kakva treba biti i jednostavno u ovom trenutku, što god da bi vam govorio, bilo bi u domeni kristalne kugle. Ne treba imati kristalnu kuglu da bi izostanak DP-ove podrške HDZ-ovu kandidatu ili može čak potpora Zoranu Milanoviću, s kojim je Penava u dobrim odnosima, značio i kraj koalicije. HDZ i Primorac, dakle, moraju samo malo biti strpljivi i pripremati se za kampanju koja je počela. Predsjedništvo HDZ-a, ali i cijela stranka, stajala je uz Dragana Primorca kao nestranačkog kandidata, objavio je nakon sjednice najužeg stranačkog tijela Andrej Plenković. Potpuno je uvjeren da će Primorac pobijediti i da će uskoro, kako kaže kršitelj Ustava Zoran Milanović, biti prošlost. Postoje tri temeljne točke oko kojih smo u potpunosti suglasni. Prva je da će gospodin Primorac biti ne samo kandidat, nego i predsjednik Republike, jer po našem uvjerenju ne samo da ima snažan pobjednički mentalitet i figurativno govoreći vrlo visoki sportski duh pobjednika, nego da će biti i predsjednik Republike koji će poštovati hrvatski Ustav, koji će poštovati naš pravni poredak, koji će se zalagati za vladavinu prava i koji će surađivati sa institucijama, drugim institucijama u Republici Hrvatskoj u skladu sa Ustavom i zakonima. Druga točka koja nam je posebno važna je da će gospodin Primorac pomoći Vladi Republike Hrvatske u vođenju vanjske politike, da budemo čvrsto pozicionirani u zapadnom krugu, u krugu zemalja Europske unije, u krugu zemalja Sjevernoatlantskog saveza, da temeljimo vanjsku politiku na vrijednostima zapadnog svijeta, da Hrvatsku jačamo upravo tamo gdje se ona pozicionirala od svoje samostalnosti i neovisnosti, da vodimo pro-ukrajinsku politiku. I treća točka koja nam se čini posebno važnom u ovom kontekstu, a to je da će Dragan Primorac biti predsjednik Republike koji će vratiti uistinu, istinski, a ne lažno, normalnost u kulturni, civilizirani dijalog u političkom i javnom diskursu u Hrvatskoj, koji će biti potpuna suprotnost kršitelju Ustava, koji je u hrvatski politički prostor donio nered, vulgarnost, divljaštvo u političkom smislu, uvrede, difamacije i najgori mogući diskurs koji smo vidjeli uopće u slobodnoj demokratskoj Hrvatskoj zadnjih 35 godina. Dragan Primorac nije formalno član HDZ-a, ali je čovjek kojeg mi svi poznamo, koji dijeli vrijednosti HDZ-a i koji je po nama najbolji kandidat i upravo ono kako smo i rekli, sušta suprotnost aktualnom kršitelju Ustava, koji je prošlost za Hrvatsku, a Dragan Primorac je budućnost i pritom je pobjednik. A HDZ-ov koalicijski partner Domovinski pokret ima i više problema od odabira predsjedničkog kandidata, jer bi na pomolu mogao biti raskol stranke. Predsjednik Ivan Penava potvrdio je na preskonferenciji u Vukovaru da je sazvao unutar stranačke izbore 31. kolovoza, te da će se ponovno kandidirati za vodeću dužnost, kao i da bi volio da bude više kandidata. Redoviti izborni sabor trebao biti održan tek 2025. pa su iz neimenovanih izbora u DP-u došle informacije kako je Penava odluku donio sam i bez da ih je obavijestio, te da autoritarno upravlja strankom. Penava kaže da se njemu i stranci podmeće jer su uspješni, da je on šef stranke i da su čelnici DP-a bili upoznati s odlukom o raspisivanju izbora vezano za njegov odnos s Marijom Radićem, za kojega se govorilo da je zapravo pravi čelnik DP-a. Penava je rekao kako imaju korektnu suradnju i da je upravo on taj koji je Radića predložio za ministra. Domovinski pokret ima svoj statut, ima svoje akte, ima svog predsjednika stranke koji vodi priču, vodi je pobjednički, vodi uspješno i donio sam odluku sukladno svojim ovlastima i svojim promišljenjima, apsolutno stojim iza toga. Tko misli da nisam u pravu, da sam loše donio, slobodno nek se kandidira na izborima, pa idemo se sučeliti. Evo, ja bih volio da nas bude 10-11 kandidata. I ajmo se odmjeriti snage, pa mislim to je bit parlamentarne demokracije i na kraju unutarstranačke demokracije. Jedan dio medija
je uporno pričao kako Domovinski pokret ima vladare u Sjeni, kako Domovinski pokret, kako je predsjednik stranke, dakle kako sam ja neka lutka na koncu, a neko iz Sjene iz pozadine vuče potez. Nikad taj netko nije došao do mene, niti me itko od tih medija usudio se otvoreno pitati o tom. Ja sam mirno šutio i vodio proces na način kako sam ih vodio i pobjeđivao u tom smislu. Je li itko govorio medijima da on vodi stranku ili oni ili neki sakriveni ljudi, ja to ne znam. Mene te priče doista nisu ni zanimale. Inflacija u srpnju iznosila je 2,3% i u padu je na godišnjoj razini, objavio je Državni zavod za statistiku. Najniža je ovo inflacija od lipnja 2021. Što se tiče harmonizacijskog indeksa, prema Eurostatu inflacija je 3,4% i po tome je Hrvatska, dakle, iza Belgije, Estonije i Nizozemske. Međutim, građani ove podatke, ovu statistiku, kažu i dalje ne osjete na svojoj koži. Inflacija u Hrvatskoj ponovno je usporila. Rast potrošačkih cijena od 2,3% najniži od lipnja 2021. godine. Jesu li to osjetile i prodavačice na Riječkoj tržnici? Da imaju malo više nova, eura bi kupovali. Kupuju kako mogu. Kažu da je inflacija nešto usporila na 2,3%. Boga mi je, baš tako nešto. Jel primjećujete vi da je niža? Nego šta ne primjećuje? Ma dobro, vidjet će se to ubrzo. Pusta je tržnica, a cijene gotovo prihvatljive. Pa mislim da se priča malo stabilizirala i da je sada sve uhvatilo jednu normalu, jednu ravnotežu, a kako će dalje, nadamo se bolje. Znači, vi ne osjećate baš da ta inflacija pada? Ne, ništa ne osjećam, ako ništa ne kupujem. U Državnom zavodu za statistiku reći će da je ovaj pad nastavak višemjesečnog trenda, jer inflacija je s 3,7% u travnju, 3,3% u svibnju, te lipanjskih 2,4% nastavila usporavati. Ništa bolje se, liš gore, sve gore i gore. Prvu je procjenu objavio i Eurostat. Godišnja stopa inflacije mjerena harmoniziranim indeksom potrošačkih cijena u Hrvatskoj je 3,4%, što je 0,1% manje u odnosu na prošli mjesec. Višu stopu od nas imale su samo Belgija, Estonija te Nizozemska. Guverner HNB-a, koji je jučer na N1 prognozirao daljnji pad inflacije tijekom ljeta, te porast u jesen i prosječnu godišnju stopu od 3,1%, objašnjava zašto građani ne vide usporavanje inflacije iz statistike, te kaže da će neke cijene uvijek ići gore. Kako čovjek razmišlja? Razmišlja koliko je nešto što obično kupuje koštalo zadnji put kad je bilo bitno jeftinije. Ali ne razmišlja niko u 12 mjeseci. Sindikati upozoravaju da je riječ o brojkama koje lijepo izgledaju na papiru, no kako je realnost hrvatskih radnika, često potplaćenih, sasvim drugačija. Prema izračunima, onaj iznos o kojem govorimo, koji je iznos dostojanstvene plaće, to bi bilo između 1800 i 2000 eura neto. Dakle, kada bi si radnik mogao priuštiti sve ono što je potrebno za dostojanstven život. Malo tko u takvim okolnostima razmišlja o godišnjem odmoru. To je sve natezanje, razumiješ? Niko ne može razmišljati unaprijed da će biti siguran da će moći sebi priuštiti neki odmor kvalitetan i to. Ljudi su mogli ići na godišnji odmor, mogli su si priuštiti puno toga, a danas jako malo. Ali evo, kažu, inflacija je usporila u srpnju u odnosu na lani. Ha! Ja to nisam primijetila. A svaki dan idem u trgovinu. Na jesen se može očekivati smirivanje inflacije, a pritisak na već opterećene budžete građana trebao bi popustiti, kaže profesor s ekonomskog fakulteta Vinko Zaninović, no upozorava. Problem je što ne možemo mi očekivati deflaciju i to zapravo nije ni dobro za ekonomiju, ali je problem što ova kontinuirana inflacija i je definitivno bila brža nego što su rasle plaće i građani neće živjeti bolje na jesen, ali neće živjeti gore nego na primjer prošlu jesen što su živjeli. Tako da nije ružičasta slika. Rast plaća moguć je, tvrde u HUP-u, no samo ukoliko poraste produktivnost. To je škakljiva tema, kaže glavni ekonomist Udruge poslodavaca, pogotovo ako se provodi stihijski i naglo. Ako imamo ciljanu razinu inflacije oko 2% i u Hrvatskoj je nekakav očekivani rast produktivnosti trenutno do 3%, onda plaće na razini ekonomije ne bi smjele u dužem vremenskom periodu rasti više od 5% godišnje.
ali mnogi ne mogu čekati nekoliko godina za 5% povišice, pogotovo nakon što su političari sami sebi digli plaću i za više od 60% odjednom. Jeste vidjeli sad kako su sebi uzeli plaće da mogu da žive recimo 10 mjeseci sa plaćom, a mi uvjerenici ili malo sa manjim plaćama ne možemo živjeti. Neka Plenković uzme 200-220 euro pa neka živi mjesec dana, onda bi mu rekao svaka čast, budi premijer. Ali to se neće dogoditi. Premijeri vladajući više su puta ponovili da odluka ostaje takva kakva jest, a i oporbeni su političari prihvatili ponuđeno. Građanima preostaje tražiti povoljnije cijene, jer pad inflacije ne znači da one padaju, već da samo sporije rastu. Borna Šmer, N1 Rijeka. Direktor Hrvatske turističke zajednice Kristijan Staničić u N1 studiju uživo rekao je da je u zemlji trenutačno 1.060.000 turista, te da je broj dolazaka i noćenja isti kao i prošle rekordne godine. Očekuje se rast prihoda od turizma 14,6 milijardi eura na više od 15 milijardi. Staničić kaže da nema govora o neuspjehu sezone, da je Hrvatska konkurentna, ali da se to može i promijeniti. Dakle, ukupno imamo 50.000 novih kreveta na tržištu. I onda se možda stječe dojam, nisu svi kreveti puni, da je Hrvatska ove godine podbacila, što apsolutno nije točno. Dakle, i financijski podaci koji proizlaze iz ovih brojki potvrđuju i potkrepljuju činjenice da je ova turistička sezona za sada jako dobra, ide u očekivanom smjeru. Tržište je uvijek ono koje regulira cijenu na temelju ponude i potražnje. Kada vi dolazite polako u sferu da se ponuda izjednačava sa potražnjom ili da premašuje potražnju, onda dolazite u problem kada ta cijena više nije konkurentna i odgovarajuća onome što tržište traži. Zato apeliramo na vrijednost za novac, na kvalitetu i da zaista budemo mudri, razboriti i pametni kod formiranja cijena, jer ćemo na taj način izbjeći scenarij da više nećemo biti cjenovno konkurentni. Iran je proglasio 3 dana žalosti nakon ubojstva političkog čelnika Hamasa Ismaila Hanije, ubijenog u Teheranu u napadu koji se pripisuje Izraelu. Iranski predsjednik nakon toga je rekao da će Iran braniti svoj teritorijalni integritet, dostojanstvo, čast i ponos i natjerati terorističke okupatore da požale zbog svog kukavičkog čina. Izrael nije preuzeo odgovornost, kao što je to učinio za ubojstvo čelnika Hezbolaha u Bejrutu. Ubojstvo vođe Hamasa Ismaila Hanijeha u Teheranu izvelo je Irance na ulice. Isto najavljuju iranske vođe. Predsjednik Masud, na čijoj je inauguraciji jučer ubijen lider Hamasa, rekao je da će Iran braniti svoj teritorijalni integritet, dostojanstvo, čast i ponos i natjerati terorističke okupatore da požale zbog svojeg kukavičkog čina. U tom se tonu narodu preko poruke na televiziji obratio i vrhovni vođa Ali Hamnej. Va terorist bo in ekdam zamine ge mojazat sakhti ra baraye khod فراهم ساخت و خونخواهی او را که در حریم جمهوری اسلامی ایران به شهادت رسید وظیفه خود می‌دانیم. Rusija, Iran i Turska osudile su ubojstvo vođe Hamasa u Gazi, nazivajući ga neprihvatljivim političkim ubojstvom koje bi moglo proširiti rat na regionalnu razinu. I dok Hamas tvrdi da je Hanijeh ubijen u izraelskom zračnom napadu, Izrael ne preuzima odgovornost i SAD je zanijekao umješanost u napad. Izraelska vojska priznala je jedno drugo ubojstvo, ono Hezbolahovog najvišeg vojnog zapovjednika Fauda Šukra. Kažu da je čovjek kojeg smatraju odgovornim za smrt 12 djece na Golanskoj visoravni bio glavni cilj noćašnjeg zračnog napada na Beirut. The IDF will not tolerate terrorist attack on Israeli civilians. We have been responding to these attacks with precise strikes on Hezbollah commanders, terror operatives and military infrastructures in Lebanon. Hezbollah's ongoing aggression and brutal attacks are dragging the people of Lebanon and the entire Middle East into a wider escalation.
Hezbollah je potvrdio da je njihov vođa bio u ovoj zgradi u Bejrutu, no nisu potvrdili da je ubijen. Poručuju da su spremni na rat s Izraelom. Jutro nakon ovako izgleda bombardirani dio Bejruta. Libanonsko ministarstvo zdravstva objavilo je da je troje civila, žena i dvoje djece, ubijeno u izraelskom napadu, dok je 74 ljudi ranjeno. صراحه نحن اول شيء كنا بالبيت ما يعني الواحد ارتعب كثير عندي بنت عمرها 15 سنه لهلا بعدها منهاره وعم توعى نمنا الساعه 3 عم توعى وتفيق يعني ما عرفت شو بدي اعمل معها قد ما صرخت وهيك وفي عندي قرايبيني عمره شي 15 سنه كمان تصاب اصابه طفيفه نحن صح البيت ما تاثر بس غباير والرعب اللي اكلناها مش طبيعيه والله يحمي لبنان والمقاومه يا رب. Izraelski ministar obrane poručuje, ne želimo rat. Bicua lajla be Beirut haja memukad, ehuti ve metoham. Nahnu lo rocim ilhama, aval nahnu ne rahim, le kola efšarujod, ve betoh ze atem crehim la arech kfiše carech, ve nahnu naset avoda šelanu, le kola dragim še malehem, to da rabba ve arbe arha. Potpredsjednica SAD-a Kamala Harris poručila je da Izrael ima pravo na obračun, ali s jednim ali. But all of that being said, we still must work on a diplomatic solution to end these attacks and we will continue to do that work. No, ono što se u posljednje vrijeme događa je upravo suprotno. Sukobi se samo množe, a rat širi. Vesela Šegvić-Kordić, N1. Novi prosvjedi izbili su u glavnom gradu Venezuele Caracasu nakon spornih rezultata predsjedničkih izbora, dok je istodobno predsjednik Nicolas Maduro naložio raspoređivanje vojnih i policijskih ophodnji diljem zemlje. Tisuće ljudi okupile su se u središtu grada kako bi pokazale svoje protivljenje tvrdnji predsjednika Madura o pobjedi na predsjedničkim izborima. Mnogi su rekli da neće stati dok ne bude nove vlade, a neki kažu da će se to postići samo ako se snage sigurnosti pridruže oporbenim prosvjednicima. Međutim, vojska i policija do sad su ostale lojalne Maduru i ispalile su suzavac i gumene metke na neke prosvjednike. Lokalni dužnosnici kažu da je oko 750 ljudi uhićeno. Dvije vodeće nevladine organizacije kažu da je nekoliko ljudi poginulo, a deseci su ozlijeđeni. Uno, que se cumpla la orden que ha dado el día de hoy en el Consejo de Seguridad de la Nación de patrullaje militar y policial en todas las ciudades de la ciudad. Dugotrajan toplinski val i suša utječu na ponašanje požara. Hoće li suša u Dalmaciji prekinuti promjena vremena koja nam stiže? Detalje ima meteorologinja Teja Blažević. Lijepi pozdrav poštovani gledatelji. Dan je nažalost u znaku požara. Dobra vijest je da se nazire oborina na području Dalmacije, iako će biti lokalnog karaktera. Ono što isto tako možemo primijetiti na ovom prikazu Državnog hidrometeorološkog zavoda da se piše i kraj toplinskom valu koji je sad već prilično dugotrajan na Jadranu. Još uvijek smo pod utjecajem anticiklone, dakle stabilne su nam prilike, no već sutrašnji dan donosi nestabilnije vremenske prilike. Naime,
od sredine dana, sutra, dakle u drugom dijelu dana, osobito na području zapadne, sjeverozapadne Hrvatske unutrašnjosti, a onda tijekom večernjih sati na sjevernom Jadranu očekujemo i jači razvoj oblaka mjestimice, pa i kišu, pljuskove praćene grmljevinom. Sve to skupa može pratiti i prolazno pojačan vjetar. Na području Dalmacije i sutra će se zadržavati suho i sunčano, uz većinom slab do umjeren vjetar jugozapadnjak jugo, dok će na kopnu vjetar biti slab. Sve to skupa odrazit će se na temperature koje će tijekom nadolazeće noći i jutra u unutrašnjosti biti od 12 do 17, na Jadranu od 20 do 25, a što se tiče sutrašnjih temperatura posvuda uglavnom više od 30 pa do najviše 37. Rekla sam da počinje period nestabilnijeg vremena, počevši od sutrašnjeg dana, osobito tijekom petka i tijekom subote. U unutrašnjosti može biti lokalno izraženijih pljuskova popraćenih snažnom grmljavinom, snažnim naletima vjetra. Lokalno je moguće i nevrijeme. Situacija će se prema kraju tjedna, odnosno tek u nedjelju, nešto malo smiriti, stabilizirati, ali treba reći da će ovakav rasplet doprinijeti ponovnom osvježenju, osobito dakle u unutrašnjosti, nešto manje na moru doduše, ali i ovdje isto tako očekujemo nestabilnije vremenske prilike, pa bi tako tijekom subote oborine moglo biti i na području Dalmacije. Stigli smo do kraja dnevnika. Hvala vam što ste bili s nama. Sve informacije možete potražiti i na našem portalu n1info.hr, posebnice kada se radi o požarima koji su još aktivni u Dalmaciji. Teška je noć pred vatrogascima, nekoliko stotina njih koji još uvijek gase požare kod Tučepa, kod Skradina, kod Smokovića. Možete konzultirati naše društvene mreže, mobilnu aplikaciju. Ostanite uz naš program. Želim vam ugodan nastavak večeri. Doviđenja.